Dobro vam večer, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Dobrodošli u ZIP. U Zetovom tramvaju broj 12 jutros je preminuo muškarac. Do tragedije je došlo nakon što je tramvaj krenuo s remize na prvoj stanici u Ozaljskoj ulici. Policija nije otkrila puno informacija o nesretnom slučaju, osim da se vjerojatno radilo o prirodnoj smrti. Zbog cijelog slučaja tramvajski je promet neko vrijeme bio preusmjeren. Cijelu situaciju na jednom je portalu prokomentirao i očevidac koji je bio u tom tramvaju. Bio sam na mjestu događaja, čovjek se vozio mrtav, vjerojatno poprilično dugo. Vozač je mislio na okretištu da spava i krenuo dalje. Djevojke koje sam upoznao jedine su primijetile i poduzele nešto dok su drugi gledali ili do toga trenutka nisu niti primijetili da je čovjek u lošoj i da je već bio vrlo vjerojatno mrtav. Hitna je za javnost izvodila sve moguće pokušaje oživljavanja već preminule osobe. Zanima me tko će odgovarati. Vozač... Oprosti, ali trebao si provjeriti putnika, makar na remizi. Još jednom svaka čast curama s medicine, a ostali su jad jer jedino su znali buljiti i snimati. Fuj. Predloženi gradski plan gospodarenja otpadom na Skupštinu stiže 26. travnja. Jedna od njegovih točaka je i odlaganje građevinskog otpada u bivšoj cementari u Podsusedu, protiv čega je prikupljeno preko 7000 potpisa. Klizište Kostanjevec potrebno je sanirati, ali ne na način koji će ugroziti zdravlje Zagrepčana. Istakli su građani koji su ovo pitanje odlučili odnijeti ravno na stolu predsjednika Skupštine. Nudi alternativu za sanaciju klizišta Kostanjek na ekološki način i koja je više struko jeftinija od one koje nudi grad. I jasno treba razdvojiti te dvije stvari, znači sanaciju klizišta i to reciklažno dvorište. Strahuju od tvrde ekocida, koji je vrlo izgledan, ako se sanaciji klizišta pristupi na način kako je to predviđeno. Kada se uđe u projekt sam kojeg nudi grad, onda se vidi da između ostalih materijala se u klizište Kostanjek namjerava utrpati 37.300 metara kubičnih deponijskog smeća. Znači, misli se čistiti divlji deponiji i trpati u Kostanjek, što je apsolutno neprihvatljivo. Od Andrije Mikulića tražili su stoga da reagira. Konkretno, traže odgodu skupštinskog glasovanja po ovoj točki plana o gospodarenju otpadom. Sigurno da nismo za to da se komunalni ili neki otpad, kao što vi kažete, nezdravi tamo stavlja, kako bi nešto sanirali, pa onda generiramo još veći problem prema ljudima na temu zdravstva, odnosno zdravlja. Ali ako je to otpad, građevinski otpad, ako su to mineralne sirovine, kojih negdje ima više, pa ih treba premjestiti tamo u nožicu klizišta, odnosno u pasivnu zonu. Onda je Mikulić za da se klizište na taj način i sanira. A iz udruge Eko 2000 i njihove stručne podrške pitaju se i zbog čega se planira mehanička obrada spomenutog materijala, koja otrovne čestice može raspršiti diljem grada. Dakle, napravite figuru koja je pristojna, sanirajte to klizište, nemojte drobiti materijal jer to nije potrebno. I kome to smeta? Zašto? Pa to je logično, to je jedino logično ispravno rješenje. I dodaje? Šta znači ako dignete jedan plato gore za 30 metara koji će biti veliki, napravite pristupnu prometnicu i imate jednu krasnu, veliku, ravnu površinu za razne sadržaje, jel? A ujedno imate i efikasno sanacijsko rješenje. To je alternativa za postojeći projekt. Mikulić je s peticijom građana i mišljenjem struke na konzultacije s pročelnicima. I to prije same sjednice Skupštine. U svakom slučaju, klizište Kostanjevec mora se riješiti, jer ukoliko dođe do ozbiljnog proklizavanja, stradalo bi na stotinu objekata. Prvi čovjek HNS-a Ivan Vrdoljak i prvi čovjek zagrebačkog HNS-a Tomislav Stojak stijeli su za stol i otvorili dušu o svemu što ih muči. Uglavnom je to ispostavilo se grad Zagreb. Umjesto da je pokretač razvoja Hrvatske, Zagreb je slični automobilu kojeg je potrebno gurati. Siguran je HNS-ov dvojac. A tako jedan ozbiljan grad ne može funkcionirati. Grad koji ima 7,5 milijardi proračuna, koji ima svakodnevne probleme sa otpadom, kojeg smo svi svjedoci i ne samo posljednjih nekoliko mjeseci, nego nekoliko godina, koje nažalost ne rješava sustavno i onda se dešava, recimo, konkretan primjer, plan gospodarenja otpadom koji uopće ne uvažava potrebe građana. Kao primjer poslužili su mu Brezovica, Podsused, Resnik.
gdje ljudi budu dovedeni pred gotov čin, kada ne mogu izraziti svoje stavove i mišljenja zašto smatraju da nešto u njihovom dijelu grada nije dobro. Osim otpada, HNS-ovcima je trn u oku i tempo kojim se kreće energetska obnova zagrebačkih zgrada javne namjene. Dakle, država provodi preko Ministarstva graditeljstva jedan sjajan projekt. Iz Zagreba gotovo nikak, niti jedne prijave. Zašto? Zagreb nema škole, zgrade, javne ustanove koje ne trebaju energetsku obnovu. Naravno da ima, ali evo, očito projekti nisu dobro osmišljeni, očito projekti nisu dobro pripremljeni i grad Zagreb sve više podsjeća na jedan otok koji se ponaša onako dosta samostalno. A nisu pretjerano oduševljeni niti obrazovnim standardima metropole. Ako to ne očekujemo od Zagreba, da je dominantan u tome da se želi promijeniti na bolje, da želi pratiti 21. stoljeće, da želi razmišljati da oprema u škole trebaju imati, da škole moraju imati od pametnih ploča, da učitelji i učenici moraju imati tablete i dostupno znanje iz čitavog svijeta, onda ne možemo očekivati ni ostatka Hrvatske. Mi smo nedavno, prije niti nepune dve godine, za 50 milijuna kuna, ponavljam, 50 milijuna kuna, išli u najam privatnog prostora na Vrbanima za potrebe osnovne škole zato što nije napravljena gradska škola. Ne želimo grad koji živi u prošlosti. HNS ima viziju Zagreba 25. stoljeća. Poručili su uz poruku. Mi to u Zagrebu kao HNS-ovci želimo mijenjati. Mi ne želimo biti u autu koji gura na pogura, koji se pali na poguranac. Mi želimo biti u pravom autu koji će juriti cestama ovoga grada i koji će donijeti bolji život građanima grada Zagreba. Zagreb uskoro dobiva 400 metara dugačak cvjetni tunel, pergola s visećim cvijećem te brojnim instalacijama koja će povezivati postojeći pješački most iznad Miramarske cijelom južnom ogradom Botaničkog do Runjaninove, odnosno Crnatkove ulice. Ulazi se na postojećem mostu zaljubljenih iznad Miramarske pa južnom ogradom Botaničkog uz prugu. Sve do križanja Runjaninove i Crnatkove. Najvažnije bit će otvoren 0.24, 365 dana u godini neovisno o radu Botaničkog. Tako da Zagreb uskoro dobiva potpuno novu znamenitost, atraktivni cvjetni tunel. Ograda nije kruta, ali ipak ima jedan dio koji je izrađen i od cigli, od drvenih nosača. Na tom prostoru će biti možda vašim gledateljima najpoznatije skupine biljaka penjačica kao što su na primjer glicinije. No i ostale biljke te cvijeće iz cijeloga svijeta, tog cvjetnog tunela, zamijenit će sadašnje neuređeno opasno šetalište od spomenutog mosta iznad Miramarske sve do Runjaninove. On će poslužiti i građanima da prestanu hodati po nasipu, evo ih sad ih možete vidjeti kako se kreću po željezničkom nasipu i pruzi, kasnije će moći cijelo vrijeme, tokom cijele godine, prošetati se sjenatom šetnicom. A šetali su smatraju neki bespotrebno mostom zaljubljenih koje Bandić prije 3 godine otvorio iznad Miramarske. Rješavamo tu situaciju nezgodnu koja je nastala da se most, kad se most izgradio, a nije mogao biti otključan cijelo vrijeme. Sad će se i vrata s mosta ukloniti. Uklonili, odnosno obnovili su konačno i nekadašnju kotlovnicu, takozvanu ciglenu kuću u Botaničkom, kroz koju su ulazi u staklenike, najstariji u Hrvatskoj, čija je obnova bila planirana još prije 2 godine, no ništa. Ja bih jako voljela znati to, ali to će ovisiti o tome kad ćemo moći osigurati daljna sredstva. A bome ih treba, 10 milijuna kuna nije malo, no ideja ih je obnoviti sve s modernom klimatizacijom i vrhunskom opremom koja bi oponašala klimatske uvjete, područja s kojih biljke potiču. Tako bi primjerice u tropskoj kući bila tropska klima i vlaga, a iz vrta se bore za svaku kunu. Da svaki naš posjetitelj se odluči da posvoji, da pomogne botaničkom vrtu tako da, na način da posvoji klupu, drvo ili grm. A u grmovima biljkama u ovom prelijepom proljetnom danu živali su brojni turisti, ali i vjerni Zagrepčani. Vrlo sam često. Sad sam došla vidjeti tulipane. Onda ću... Kakvi su? Pa kujice, već su na ocvjetavanju, prekrasni su. Sad trenutno gledam medvjeđi luk. Iz gradske blagajne će se za spomenuti cvjetni tunel na južnoj strani odvojiti 2 miliona, no 10 miliona za staklenike nema, pa će se nešto pokušati izvući iz često spomenjenih europskih fondova.
I dok se gradonačelnik Bandić voli pohvaliti kako je gradska uprava otvorena svim Zagrepčanima, odnosno radnim vremenom i dostupnošću prilagođena svakome, uskoro bi sve trebalo biti još brže, lakše i jednostavnije. U nastavku saznajte zašto. Naš je grad s još nekoliko velikih europskih gradova poput Manchestera sudjelovao u projektu Europske unije kojemu je cilj poboljšati i ubrzati rad velikih sustava, kao što su gradovi. A upravo je zagrebački dio projekta upravljanje poslovnim procesima proglašen najboljim. Veliki sustav, kao što jest zagrebačka uprava i sve velike organizacije, imaju problem u funkcioniranju u tom smislu da ste procesno podijeljeni na različite vrste zadataka, a u konačni vam je cilj da taj proizvod i taj zadatak bude što efikasniji. Ukratko, cilj je ubrzati komunikaciju kako unutar gradske uprave, tako i uprave s građanima. Pa ne dolazite do onoga takozvanog dumpinga informacija, kanibalizma informacija, da nam se ne desi da jedan posao i jednu isporuku usluge rade četiri odjela, da svako radi mali dio ili da se preklapamo u pružanju usluga. Ono što što je naša primarna zadaća je da taj dio procesa koji se događaju unutar gradske uprave učinimo što produktivnijim, što fleksibilnijim, što učinkovitijim. Zapravo učiniti upravu, krajnji cilj je učiniti upravu usmjerenu ka građanima. Eto, kada se idući put zaputite u gradsku upravu, pa vas možda začudi brzina kojom ste obavili sve što ste trebali ili točnost informacija koje ste dobili, sjetite se ovog priloga. Prvo skoči, pa onda reci hop. Poznate se izreke nisu držali Amerikanci i njihovi saveznici, koji su bez provedene istrage o navodnom korištenju kemijskog oružja u Dumi raketirali Siriju. Napad se dogodio u noći s petka na subotu, a tek danas u sirijski grad Dumu stigao je UN-ov tim za sigurnost, koji treba prikupiti dokaze o postojanju kemijskog oružja, odnosno o njegovu korištenju. Što o tome misle naši sugrađani, čut ćemo i vidjeti u našoj rubrici Glas Zagrepčana. Baš nemam stav nikakav o tome. Ali evo, u subotu je bio napad u Siriji zbog navodno kemijskog oružja, a tek danas je stigao sigurnosni tim da provjere uopće bilo... Da je tim došao ranije, a da ih nisu pustili unutra. Nikom ne vjerujem. Što vi kažete na to? To trebalo provjeriti prije napada? Pa mislim da da. Da bi trebalo provjeriti prije napada. To ne odobrava nikome. Da ubijaju civile, djecu, onu jadnu. Jeste gledali na televiziji? Da ginu djeca, to nije dobro. Znači nikako ne odobravate njihove poteze? Meni su, ma kakav potez njihov ne odobravan. Čudno je, da se razumijemo, čudno je. Trebali su provjeriti pa onda napasti. A s kakvim oružjem, ne znam, ovi kaže, ovi se brane, a oni ne i tako. Uvijek nastradaju ljudi, jel? Što nije u redu, a ovi gore se ne mogu dogovoriti. Oni se dogovaraju jutra do sutra, tako iz godine u godinu, ne? Mi ostarimo, a ono sve isto. A jesu li trebali napasti samo pod sumnjom ili su prvo trebali provjeriti ili stvarno tamo postoji kemijsko? Ne treba uopće napada, treba pregovarati i dogovoriti se. Ne? Jedno što ljudi se neće dogovarati, znate, svakakvi ljudi ima danas. Ne? Pa mislim da je, ali ne znam kako što. Jel opravdavate tu akciju? Što mislite, strahujete možda da bi došlo do trećeg svjetskog rata, kao što neki navode mediji? Pa ne opravdavam, ali moglo bi doći do rata, sigurno. Trebalo je prije. Trebalo je prije. Ma to su sve igre bez veze, to je... No, igraju se sa sirotinjom uvijek, velike glave sa malim ljudima se igraju, ma glupost, ko to... Mislite da je izmišljotina da je bilo kemijsko oružje? Ma nije izmišljotina, nego ko bi to znao, mali ljudi. Pa nama se servira šta se hoće, glupost, a mi samo jedemo ko zjevamo po žabici. Apsolutno. Puno prije. Puno prije. Provjeriti i stalno držati na oprezu. Što vi mislite o tom napadu, o toj intervenciji, podržavate li je? Podržavam. Podržavam. Netko tko truje vlastiti narod treba i biti kažnjen. Ali trebali su to prije provjeriti? Apsolutno. Provjeriti, ali i kazniti. Poznata izreka glasi čuvaj se čovjeka koji je pročitao samo jednu knjigu. U tom se slučaju ne morate čuvati mališana koji sudjeluju na projektu Mali pitaju, veliki im čitaju, kojemu je cilj kod najmlađih razvijati ljubav prema knjizi. Slikovnice, bajke, enciklopedije, romani. Nema toga što mališani ne čitaju, a veliki su tu da odgovore na njihova pitanja.
I mi smo orijentirani na djecu od prvog do četvrtog razreda. Najviše imamo uključene djece drugog razreda. Znači, cilj nam je potaknuti djecu da zavole knjigu i da što bolje savladaju čitalačku vještinu, da se zaljube u knjigu. A mnogi su je, čini se, već zavoljeli. Ovih 5 godina koliko projekt traje, povećao se broj malih čitatelja. Veliki doprinos treba se pripisati volonterima koji s njima vrijedno rade. Volonteri su uglavnom mladi od gimnazijalaca do studenata. Imamo mlade iz lokalne zajednice, imamo mlade iz cijelog grada, znači dolaze nam i iz zapadnog dijela grada čitati. Osim projekta za ljubitelje dobre knjige, u udruzi Iskra otvorili su i savjetovalište za djecu. To je stručno psihološko savjetovanje koje radimo u partnerstvu sa Centrom za socijalnu skrb Zagreb, Ured Sesvete. Oni iz svoje baze, znači od svojih korisnika, šalju djecu nama koje su u trenutnoj akutnoj poteškoći. Na veliku žalost malih knjigoljubaca, prijave na projekt Mali pitaju, veliki im čitaju su završene. No pozivamo roditelje da prate stranicu udruge Iskra i da kada dođe vrijeme za to, prijave svoju djecu na ovaj hvale vrijedan projekt. Više od 1000 eksponata na 2 etaže Klovićevih dvora, vrijednost veća od 1 milijardu kuna. Sve su to brojke koje opisuju jednu od najiščekivanijih izložbi godine. Katarina Velika, carica svih Rusa. Rođena je u maloj pruskoj kneževini, a u Rusiju dolazi kako bi se udala za budućeg cara Petra III. Njezina prva i osnovna uloga bila je da da nasljednika, no na to se čekalo 9 godina tijekom kojih se ona obrazovala i učila ruske običaje, a sve to kako bi se svidjela narodu i jednoga dana sjela na prijestolje. Pa velika je moć, upravo zbog toga što je iznimno dugo vladala velikom zemljom. Dakle, Rusija je ipak jedna od najvećih svjetskih zemalja i danas. Pogotovo u ono doba, dakle, jedna žena koja je punih 34 godine vladala u svakom smislu tom zemljom. Dakle, unaprijedila je i reformirala i društvo i državu kao takvu, podijelila je na gubernije, ulagala je jako puno u gospodarstvo, u osnivanje tvornica, u odgojno-obrazovne ustanove. Njezinom zaslugom osnovan je i muzej Ermitaž, otkud su eksponati i pristigli u Klovićeve dvore. Uz ljubav prema umjetnosti, Katarina Velika bila je poznata i po ljubavi prema muškarcima. Pa bila je i velika zavodnica, evo ovdje je jedan primjer servisa s kamejama koje je poklonila svojem miljeniku, svojoj desnoj ruci, Grigoriju Potjemkinu. Ali puno važnije od toga je zapravo cijela priča vezana uz taj servis, odnosno uz stolove koje su mogli podizati i spuštati. Dakle, takvi mehanizmi su se zapravo prvotno nazivali Ermitažem jer su se nalazili u osamljenim paviljonima gdje je ona mogla zapravo održavati večere sa ljudima koje je pozivala sama. Bila je brižna majka i baka. U unucima je vidjela svoje prave nasljednike, naročito u Aleksandru kojeg je namjeravala postaviti na prijestolje u Rusi. Za sina je pak imala poseban poklon. Pa posebno je upravo po tome što ga je izradila sama Katarina Velika. Dakle, napravila ga je na tokarilici kao uskrsni poklon svome vanbračnom sinu Aleksiju Bobrinskom. I unutra je jedna ceduljica na kojoj piše upravo to da je to zapravo njezin poklon njemu. Evo, to je jaje od bijelokosti. Dakle, potvrđujemo opet onu tezu da je voljela raditi rukama sama nešto, izrađivati. Evo. Sa životom velike vladarice možete se upoznati sve do 29. srpnja. Vjerujem da ću srušiti Joshu ili koga god bude trebalo i da ću postati prvak svijeta. Stalno tu rečenicu ponavlja hrvatski boksač Filip Hrgović, koji ima perfektan omjer od 4 pobjede i niti jedan poraz otkako je postao profesionalac. Ova godina posebno je važna za njega jer ga u lipnju čeka meč u Minhenu, a onda i zagrebački spektakl u rujnu. O tom meču, ali i o mnogo drugih tema s brončanim hrvatskim olimpijcem, razgovarao je naš Tomislav Pašiček.
ove divne note morat ćemo prekinuti Filipa Hrgovića, on je ipak prije svega boksač, ali Filipe, čestite mi na ovim lijepim notama. Ovo je šteta prekidate, jesi vidio kako ovo lijepo zvuči? Pokazao si jedan sentimentalni dio sebe, dakle nisi samo onakav snažan jak u ringu, nego naravno i za gitarom. Kako ide učenje gitare? A zapravo mi svi veliki ljudi smo u dubini duše, papci, mali, tako da je ništa čudno za jednog boksača, da je emotivac i nježna duša. Trčao je isto, kilometara 300, dva put dnevno trening na večer, družim se s Kristom. Koliko se Fićo Hrga ili Filip Hrgović promijenio od kako je postao profesionalac? Pa moj životni stil je jednak kao prije, ništa nije promijenilo. Ništa previše, trening, odmor, rad, red, disciplina još više nego prije. Tako da ništa se puno nije promijenilo. Normalno način treninga se promijenio. Spremam se za 12 rundi, ne spremam se više za 3. Ti neki detalji su se promijenili, ali u suštini je sve isto. Poznavajući tebe, ti ciljaš ne na ono mjesto koje sad držiš kad pričamo, to je nekakvih prvih 40, nego čak ne na top 3, nego na prvo mjesto. Koliko je to realno i kada možemo očekivati najveće stvari od tebe? Pa točno, ja sam cijeli svoj život podredio boksu, ne da bi bio 40. na svijetu, što je isto fenomenalan rezultat, nego da bi bio prvi na svijetu, kao što si rekao. A vidit ćemo koliko je realno. Jako brzo ćemo to vidjeti. U sljedećih nekoliko godina će se sve znati da li sam svjetski vrh ili ne. Tako da, to je ono zbog čeg ja živim, zbog čeg ja treniram. I ja vjerujem da sam najbolji i najkvalitetniji boksač na svijetu i da svakog mogu pobijediti. Tako da, ko će me htjeti razuvjeriti, morat će me nakautirati. Soft, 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 hard. Soft, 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 hard. Sada je Joshua na vrhu uz Wildera. Nedavno je bio i Tyson Fury, prije njega pa je bio dugo, dugo Kličko. Kad uspoređuješ te boksače sa sobom, gdje sad sebe vidiš? Konkretno, Joshua ili Wilder, kad bi s njima stao u ring, koliko će trebati da do toga dođe i kakve su ti šanse tada? Pa, kao što sam rekao, ja mislim da mogu svaku pobijediti u svijetu. Ja sam sa Wilderom sparirao, odradio sam jako dobar sparing s njim. U amaterskom boksu sam se borio sa svim protivnicima kao i Anthony Joshua. I ja znam koliko vrijedim. Sparirao sam s Kličkom, sparirao sam s David Hayom, s Pulevom, sa najboljim svjetskim teškašima. I ja znam da vrijedim i znam da se mogu sa svima nositi. I Toni Oka je profesionalac, Toni s kojim si se nekoliko puta borio. Je li on možda na nekakvoj tvojoj želji lista, neću reći za osvetu, nego da još jedan meč? Pa za osvetu, recimo za osvetu. To nije još jedan meč, svakako. Pobjedio me u amaterskom boksu 2 puta, ja njega jednom kao junior i svako da bi se htio s njim boriti. Sigurno da se veselim borbi sa Toni Jokom i mislim da u meču na 12 rundi nema šanse sa mnom. Hrgu već 9. lipnja u Minhenu očekuje novi meč. Protivnik će biti netko od najboljih 30 boraca svijeta, a onda u rujnu spektakl u Zagrebačkoj areni. Jako se veselim tome, jako sam uzbuđen. To je predivna stvar, boriti se pred domaćom publikom, ali isto tako u drugu ruku i velika odgovornost. I želim se pripremiti što bolje mogu, želim Zagrebu pružiti jedan vrhunski meč.
U igri će biti neka titula, bit će meč na 12 rundi i bit će jedan jako ozbiljan i renomiran protivnik. Ne znamo još ime, ima par potencijalnih kandidata, ne bi o imenima, ali će biti jedan protivnik sigurno koji je poznat i hrvatskoj i svjetskoj publici. I za kraj, jesi li možda razmislio jednog dana, što ti iskreno želim, da postaneš svjetski prvak, hoćeš li onda poput Rokija zaurlati ime svoje djevojke ili nešto drugo, što ćeš pripremiti? Evo, vidit ćemo, ne znam. Nadam se da ću biti u stanju urlat bilo šta. Ako ću biti u stanju i na nogama urlat bilo šta, bit će dobro. Ali nešto ćemo urlat, vidit ćemo, smislit ćemo nešto. Ako više volite noć od dana ili ako imate problema sa spavanjem, hrčak je idealni kućni ljubimac za vas. Malu, slatku, čupavu i brzu životinjicu možete vidjeti i bolje upoznati u životinjskom kutku u sklopu programa Divlja srijeda. Pogledajmo. Do kraja dana pretežno sunčano uz slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura do 21, tijekom večeri i noći malo hladnije. Pogledajmo sada i kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će sutra biti sunčano, vjetar slab do umjeren sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 7 do 10, a najviša dnevna do 23 Celzijeva stupnja. I bilo bi to sve u vijestima. Večernje njihovo izdanje na rasporedu je u 21.10, a mi se ponovno vidimo u Zoom Zagrebu u 21.30. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.